Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Moje ime je Marija Gabelica, a naš današnji sat namijenjen je četvrtim razredima gimnazije. Naša današnja tema je holokaust. To je vrlo kompleksna tema i teško se može obraditi u kratkom vremenu i ovom formatu, no pokušati ćemo produbiti razumijevanje holokausta prosuđujući uzroke, obilježje i posljedice antisemitizma, opisati političke, društvene i ekonomske uvjete koje su doveli do holokausta, prosuditi progone na rasnoj, ideološkoj, nacionalnoj i vjerskoj osnovi, analizirati ključne faze holokausta i raspraviti zašto su i na koje načine ljudi sudjelovali u holokaustu. Za današnji sat potrebno je pripremiti bilježnicu, vaše udžbenike i mobitel. Drugi svjetski rat bio je veliki međunarodni sukob u kojem je sudjelovalo preko 81% čovječanstva, a poginulo, umrlo ili nestalo preko 50 milijuna ljudi, od toga 40 milijuna u Europi. Civilnih žrtava bilo je najviše, 30 milijuna, a oni su stradavali u razaranjima gradova, rasnim, vjerskim i političkim progonima, likvidacijama i od gladi. S obzirom na razmjere zločina i uništavanja, uvedeni su novi termini kako bi ih imenovali. Zločin protiv čovječnosti je krovna kategorija. Pod njega spadaju i genocid i ratni zločin. Genocid označava sustavan i planski pokušaj uništenja nekog naroda, u potpunosti ili djelomično, dok se ratnim zločinom smatraju sva teška kaznena djela počinjena za vrijeme rata. Genocid nad Židovima bio je događaj bez presedana u povijesti. Kako riječ genocid nije bila dovoljna za opis i težinu nacističkih zločina nad Židovima, počeo se koristiti termin holokaust. On označava sustavni, birokratski, državno vođeni progon i ubojstvo 6 milijuna Židova pod pokroviteljstvom nacističke Njemačke i njezinih suradnika u razdoblju od 1933. do 1945. godine. Taj se genocid odvijao na čitavom kontinentu, a uništio je pojedince i cijele obitelji, zajednice i kulturu koja se razvijala stoljećima. U širem smislu termin se koristi za sve žrtve zločina, na primjer nad Romima, Sitima, Slavenima, Poljacima i drugima. No većina povjesničara koristi termin za genocid nad Židovima. Inače, riječ holokaust dolazi od grčke riječi koja označava žrtvu paljenicu koja se prinosila Bogu radi postizanja većeg dobra. Stoga mnogi tu riječ ne smatraju prikladnom. Danas se radije koristi termin Shoah, što na hebrejskom označava nepogodu, katastrofu i pustošenje. Dan sjećanja na holokaust i sprečavanje zločina protiv čovječnosti obilježava se 27. siječnja, na dan kada je Crvena armija oslobodila Auschwitz. O holokaustu postoje brojna video i audio svjedočanstva, materijalni dokazi, zapisi, fotografije, dokumenti. Očuvanjem sjećanja i educiranjem bave se organizacije poput izraelskog Yad Vashema, Memorialnog muzeja holokausta u SAD-u, Francuskog Memorial de la Shoah i brojnih drugih. O toj temi su snimljeni brojni filmovi, kazališne drame i napisane knjige. No holokaust je dosta kompleksna tema i treba paziti na trivializiranje i pojednostavljivanje te iskrivljavanje činjenica. I u Hrvatskoj i u drugim zemljama postoje ljudi koji negiraju holokaust ili iskrivljuju zločine, pa se kritički treba postaviti zašto se to radi i u koje svrhe. Stoga je važna edukacija o toj temi kako se nešto slično nikada ne bi ponovilo. Riječ antisemitizam označava neprijateljski stav i mržnju prema Židovima koji je kroz povijest poprimao različite oblike. Kako su Židovi bili manjina, u vrijeme ekonomskih i društvenih kriza bili su laka meta za nasilje, protjerivanje, ubojstva i progone. U srednjem vijeku antisemitizam je većinom bio religiozni, što je poticala i crkva. Kasnije postaje ekonomski, a razvojem nacionalizma u 19. stoljeću postaje i rasni. Zakonima se Židovima onemogućavalo posjedovanje zemlje i bavljenje poljoprivredom, pa su bili prisiljeni baviti se trgovinom i novčarstvom. A kad su postali konkurencija kršćanima, progonilo ih se. Donosile su se razne mjere protiv Židova, označavanje, getoiziranje, nasilno pokrštavanje i protjerivanje. Nacisti su iskoristili sve oblike antisemitizma. Na ovoj poveznici pročitajte više o tome kako se razvija antisemitizam. Prije Drugog svjetskog rata u Europi je živjelo oko 9 milijuna Židova raseljenih po europskim državama, u kojima su bili manjina. Većina Židova živjela u istočnoj Europi. Najviše njih, oko 3 milijuna, živjelo je na području Poljske, jer su tamo od 14. stoljeća imali ista prava kao i kršćani.
Ruska carica Katarina naseljavala je židove na rubna područja Ruskog carstva, pa ih je na području Sovjetskog saveza bilo oko 2,5 milijuna. Židovi su živjeli u dosta siromašnim, ortodoksnim, to jest zatvorenim i religioznim zajednicama zvanima štetls, a govorili su jidišem. Bavili su se poljoprivredom, stočarstvom, malim obrtima i trgovinom. U srednjoj, zapadnoj i sjevernoj Europi židovi su se kroz vrijeme integrirali u građansko društvo, napustili jidiš, postali reformirani, to jest ne toliko religiozni ni tradicionalni. Smatrali su se prvenstveno građanima tih zemalja židovske vjeroispovesti i živjeli su poput većinskog naroda. U gradovima su se bavili poduzetništvom, trgovinom, bili su znanstvenici, radnici, umjetnici, javni službenici. Na gornjoj fotografiji možete vidjeti veliku dječju glumicu i zvijezdu Kraljevine Jugoslaviji Leu Dragicu Deutsch, a na donjoj fotografiji Alberta Einsteina, velikog fizičara i Nobelovca. Također, mnogi njemački i austrijski židovi borili su se za svoju zemlju u Prvom svjetskom ratu, za što su dobili odlikovanja, kao na primjer otac Ane Frank. Usporedite sada ove dvije fotografije i raspravi jesu li svi židovi jednako živjeli i jesu li svi bili bogati. Zašto je to jedna od najčešćih predrasuda? Romi i Sinti potiču iz Indije. U Europu su došli u 14. stoljeću, a s obzirom da su odudarali izgledom, vjerovanjima i načinom života, nisu bili dobrodošli. Europske zemlje su propisivale razne zakone protiv Roma, od ograničavanja kretanja do getoizacije. Početkom 20. stoljeća većina Roma je živjela u selima diljem istočne i srednje Europe, a bavili su se različitim zanimanjima. Bili su sezonski radnici u poljoprivredi, putovali su i zarađivali kao limari, kovači, tkalci, pletači, košare i sl. Neki su radili kao zabavljači i profesionalni muzičari. Mnogi Romi su služili kao vojnici u Prvom svjetskom ratu, a neki su dobili status plemstva. Većina Sinta je u zapadnoj Europi nastavila živjeti nomadskim načinom, putujući karavanama, po sajmovima, tržnicama, preprodajući stoku, konje, stari metal, a radili su kao kovači ili se bavili zabavnim djelatnostima poput cirkusa i akrobacija. U zimskom razdoblju su se vraćali u zavičaje. Proučite sada ove fotografije i odgovorite na pitanja. Jesu li svi Romi živjeli jednako? Prisjetite se stanja u Njemačkoj nakon Prvog svjetskog rata. Koga su njemački časnici optuživali kao krivce za ratni poraz? Kako je sveopća kriza dovela do diskriminacije i progona manjina i porasta antisemitizma? Koji je bio nacistički program? Nakon velike gospodarske krize 1929. nacistički pokret je sve više jačao u teško krizom pogođenom Njemačkoj. Nakon Hitlerovih govora, nacističku stranku su preplavili zahtjevi za pridruživanje nacističkoj stranci. 1933. u Njemačkoj je živjelo oko pola milijuna židova, od kojih je do 1939. 300.000 emigriralo. Dolaskom na vlast, nacisti u Njemačku uvode diktaturu. Uz pomoć valente vremena, prisjetite se glavnih događaja. Započelo je nasilno preoblikovanje države po nacističkoj ideologiji, koja je bila izrazito antisemitska i utemeljena na rasnoj mržnji i eugenici, pa u novom njemačkom društvu nije bilo mjesta za židove, Rome, bolesne i brojne druge skupine. Prisjetite se što smo učili o nacističkoj ideologiji i diktaturi i komentirajte rečenicu: tamo gdje se pale knjige, na kraju će se spaljivati i ljudi. Prve mjere protiv židova donesene su već u travnju 1933. kada su ostali bez posla svi koji su po jednoj strani bili židovi. Zakon je u početku štedio one koji su se borili u Prvom svjetskom ratu, no uskoro je doneseno oko 400 zakona protiv židova. Najpoznatiji su bili Nirnberški zakoni. Židovi su izgubili sva građanska politička prava, oduzeto im je državljanstvo, pravo glasa, uvedene su zabrane školovanja, obavljanje poslova, ženidbe sarijevcima, a morali su nositi Davidovu zvijezdu. Organizirali su se uredi koji su popisivali židove i njihovu imovinu, koja će biti zapljenjena čime su im oduzeta sredstva za život. Svima je bilo jasno da za židove više nema mjesta u Njemačkoj. Rasni zakoni su se, osim za židove, donosili i protiv Roma, Sinta, bolesnih i nepoželjnih. Sve nepoželjne, genetski bolesne, ali i brojne Rome i Sinte se steriliziralo. Između 1933. i 1945. nasilno je sterilizirano oko 400.000 ljudi.
U kristalnoj noći započelo je uništavanje sinagoga i židovske imovine diljem Njemačke i Austrije. Mnogi su uhićeni i deportirani. Oduzete su im putovnice na kojima je stala oznaka Juden i sve se teže moglo otići. Kristalna noć je bila svojevrsni test za njemački narod i za međunarodnu javnost. Diplomacija je reagirala vrlo mlako, a narod je većinom bio pasivan ili su i sami sudjelovali u pogromu. To je bio znak nacistima da nastave dalje. 30.000 židova odvedeno je u logore i još su morali platiti milijardu maraka za štetu. Oko 115.000 židova je uspjelo emigrirati, a Velika Britanija je pristala primiti 10.000 židovske djece, ali bez roditelja, koje mnogi više nikad nisu vidjeli. Proučite ove fotografije. Kako je njemačko društvo, ali i svijet, reagirao na nasilje nad židovima i zašto su nacisti ciljali na njihova prava i imovinu? Tko je mogao pobjeći, pobjegao je već ranije. Tako se Albert Einstein, kojem su nacisti 1933. oduzeli sav imetak i sve funkcije, odrekao njemačkog državljanstva i emigrirao u SAD. Neki su uspjeli otići u druge europske zemlje, kao na primjer obitelj Anne Frank. No nesreća je bila utolika što se većina europskih zemalja uskoro našla pod nacističkom okupacijom ili pod sličnim režimima, pa su dijelili istu sudbinu židovskog naroda. Kasnije se više i nije moglo pobjeći. Kako je sve više rastao broj židovskih izbjeglica, u srpnju 1938. u Evijanu održana je međunarodna konferencija za izbjeglice, a 60-ak zemalja izrazile su svoju zabrinutost, no niti jedna nije povećala kvote za migrante osim Dominikanske republike. Istražite više o putovanju broda St. Louis, koji je sa židovskim izbjeglicama 1938. krenuo iz Hamburga za Ameriku. Raspravite ima li danas sličnih situacija s izbjeglicama. U godinama velike ekonomske krize porastit će socijalne napetosti u europskim državama. To će dovesti do porasta diskriminacije prema Romima i Sintima. Kako su milijuni izgubili posao, počeli su se iz gradova vraćati u rodna sela gdje su Romima oduzimali poslove na poljoprivredi i oni su ubrzo počeli gladovati. U tom međuratnom razdoblju 50% romske djece je umrlo prije drugog rođendana. Vlasti su morale pomagati socijalne slučajeve kojih je bilo sve više, zbog čega su još više rasle napetosti, a mnoge općine su se željele riješiti siromašnih i gladnih ljudi. Lokalni obrtnici i trgovci su protestirali zbog konkurencije, pa je putujućim romskim trgovcima i obrtnicima zabranjeno prodavati vlastite proizvode na sajmovima i tržnicama. Vlasti su ih počele popisivati i bili su prisiljeni nositi posebne identifikacijske isprave. U nekim zemljama proglašeni su takozvani ciganski zakoni, a Rome se ograničavalo u kretanju i odvađani su u posebne gradske logore. Prve isprave uvedene su 1912. u Francuskoj za nomade, putujuće trgovce, ljude bez boravišta. Policija je često provodila racije u romskim naseljima, a zbog rasne netrpeljivosti smatralo se da su Romi genetski predodređeni za kriminal. Međunarodna policija Interpol, osnovana 1923. u Beču, imala je zadatak nadzora i registracije Roma. Većina fotografija romskih naselja potiče iz policijskih arhiva. Nacistički institut za rasnu higijenu i kriminalističku biologiju istraživali su obiteljska stabla Sinta i Roma na vrlo diskriminirajući i ponižavajući eugenički način, s ciljem dokazivanja da su Romi genetski predodređeni za kriminal. No to antisocijalno ponašanje kojeg su im pripisali bila je direktna posljedica takozvanih ciganskih zakona i propisa kojima su Romi kažnjavani zbog prošnje, putovanja u grupama i sviranja i drugih raznih razloga. Stanje se još više pogoršalo početkom Drugog svjetskog rata nakon što je Njemačka počela s okupacijama i širenjima na istok. Milijuni Židova našli su se pod nacističkom vlašću, no oni nisu imali jasan plan što će s njima, osim da trebaju nestati, pa su postojale čak i ideje da ih se pošalje u Sibir ili na Madagaskar. Odluka o konačnom rješenju židovskog pitanja, to jest potpunom uništenju židovskog naroda, donesena je na konferenciji u Wannseeu 1942. kada su vodeći SS-ovci i vladini birokrati odlučili židove iz okupirane Europe deportirati u Poljsku i tamo ih ubiti u logorima smrti. Deportacije u geta i koncentracijske logore odvijala su se diljem Njemačkog rajha, okupiranih i osvojenih zemalja
i uz pomoć lokalnih vlasti, kolaboracionista i lokalnog stanovništva, kao što su u NDH bili Ustaše i Ante Pavelić. Židove se uglavnom deportiralo u logore vlakovima u stočnim vagonima, a ponekad su morali platiti i kartu za putovanje u smrt. Na ovoj poveznici pročitajte svjedočanstvo Bianke Auslender o deportaciji Židova iz Sarajeva. Glumica Lea Deutsch umrla je na jednom takvom transportu za Auschwitz. U Poljskoj, Mađarskoj, Čehoslovačkoj, Ukrajini otvarana su geta za Židove koje su prvo skupljali i dovodili iz okolnih sela i gradova. Geto označava izolirani dio grada, ograđen zidovima, bodljikavom žicom, stražarima. Na malom mjestu stiskao se veliki broj ljudi. Varšavski geto bio je jedan od najvećih, a otvoren je krajem 30. U njega su dovođeni Židovi iz svih dijelova Poljske, odakle ih se vlakovima slalo u logore smrti. Uvjeti u getu bili su strašni. Bili su pretrpani, bez higijenskih uveta i uz oskudnu prehranu. Ljudi su odmirali od gladi, bolesti, čekajući deportaciju. Ovakve fotografije nacisti su koristili u svojoj antisemitskoj propagandi, prikazujući Židove kužima i neljudima. Zbog strašnih uveta, 1943. godine izbio je ustanak u Varšavskom getu koji je krvavo ugušen, a svi preživjeli Židovi su deportirani u koncentracijske logore. Diljem Poljske i istočne Europe otvarani su koncentracijski logori. Pazilo se da budu blizu željezničke pruge izvan grada, no lokalni stanovnici su znali za njih. Postojali su logori raznih namjena: sabirni, tranzitni, radni, koncentracijski, logori smrti. U radnim logorima logoraši su radili kao robovska snaga. Najstrašniji su bili logori smrti koji su služili za plansko industrijsko usmrćivanje ljudi poput Auschwitza, Treblinke, Majdanika. Rijetko je tko preživio. Većina ih je umrla od nasilja, gladi, mučenja, bolesti, medicinskih eksperimenata i ubijanjima plinom. Jedan od najvećih, Auschwitz, imao je više namjena. To je bio cijeli kompleks logora, a u njemu je usmrćeno 1.100.000 ljudi. Imao je 5 plinskih komora sa krematorijima koje su nacisti pokušali uništiti kad su se povlačili pred Crvenom armijom. U logorima su stradavali najviše Židovi, no stradavali su i Romi, Slaveni, komunisti, Jehovini, svjedoci i svi nepoželjni. U Hrvatskoj je najveći koncentracijski i logor smrti bio Jasenovac. Na ovoj poveznici možete pogledati film o Olegu Mandiću, posljednjem zatvoreniku koji je napustio Auschwitz. Nacisti su u svom bolesnom i planskom sustavnom ubijanju koristili birokratske metode, a ubijanje su dovele do industrijske razine. Nakon dolaska vlaka u logor započela je selekcija koju su provodili SS liječnici i upravitelji. Određivalo se koji su muškarci i žene sposobni za rad, a većinu, to jest djecu, starce, bolesne, odmah su slali u smrt u plinske komore. Promotrite treću fotografiju. Na njima možemo vidjeti i Sonderkommando, to jest zatvorenike koji su morali pomagati u svim fazama, i to sve da bi preživjeli. Iza na fotografiji se vidi dim iz krematorija. Dolasci vlakova i selekcije odvijale su se 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, dok su vlak za vlakom iskrcavali svoj ljudski teret. Razmislite tko je fotografirao ove slike i u koje svrhe. Djeca su bila najveće žrtve holokausta. Teško je odrediti broj umrlih jer oni nisu dobili ni broj i odmah su slani u plinske komore. Na ovoj fotografiji su dva brata iz Mađarske na selekciji prije odlaska u krematori. Na ovoj poveznici možete vidjeti album Lili Jakob koji je nađen nakon pada Auschwitza, a pokazuje kako su nacisti temeljito fotografirali svaku fazu uništavanja Židova za svoje svrhe. Čuva se u Yad Vashemu. Ubojstva na terenu provodile su posebne jedinice takozvane Einsatzgruppen. Rekrutirani su iz Gestapa, Krim policije, SS-a, a vođe su im bili Himmler i Heinrich. Zanimljivo je da su neki bili vrlo obrazovani, profesori, doktori, ali i radikalni nacisti. Te mobilne jedinice imale su specijalne zadatke. Došli bi na okupirani teren nakon njemačke vojske i streljali nacionalnu inteligenciju kako ne bi bilo nikog sposobnog organizirati otpor. No poseban zadatak bio je eliminacija židovskog i romskog stanovništva. Ta se ubojstva zovu holokaust metkom. Činili su to uz pomoć domaćih stanovnika koristeći uvijek istu metodu.
Do proljeća 1943. ubili su oko 1.250.000 židova, što streljanjem, što kamionima s plinom, ali i raznim drugim metodama. Nakon što bi došli u neko mjesto, od lokalnih vlasti tražili su popise stanovništva i stavljali oglase na svim jezicima koji su se koristili, tražeći okupljanje svih židova ili Roma. Pod prijetnjama smrću bilo je zabranjeno skrivati, pomagati ili se ne odazvati. Ovaj tekst pokazuje obmanu koju su nacisti svuda koristili s ciljem zavaravanja žrtvi. Od židova se tražilo da ponesu dokumente, vrijednosti, toplu odjeću jer će ih nekuda seliti. Stoga su mnogi smatrali da je sigurnije doći na dogovoreno mjesto. Pomoć Einsatzgruppen pružali su lokalni stanovnici što prisilno što dobrovoljno. Jedan od najvećih takvih masakara dogodio se u Bavinom jaru, kada je u samo dva dana ubijeno skoro 34.000 židova. Ova mapa pokazuje masovne grobnice. Crveno su obrađena mjesta zločina sa pričama svjedoka, fotografijama, opisom događaja. Lokalno stanovništvo, to jest obični ljudi i seljani, često su sve vidjeli. Neki su bili promatrači, sudionici i pomagači. Ponekad su bili prisiljeni gledati egzekucije kao nekakav javni događaj, a često su ih nacisti tjerali da im pomažu. Naprimjer, kopali su grobnice, zakapali tijela, sakupljali imovinu židova, a za nagradu bi dobili odjeću ili neku drugu vrijednost. Mnogi dokazi o ubojstvima su uništeni. Naprimjer, prilikom povlačenja iz Ukrajine, posebni odredi SS-a imali su zadatak uništiti i paliti dokaze na Baba Jaru kako bi prikrili tragove zločina i da ih Sovjeti ne nađu. No, SS-ovci su često fotografirali svoje masakre za svoje privatne albume kao neke trofeje. Zbog teškog psihičkog stanja koje su doživljavali sami egzekutori, tražile su se nove metode ubijanja židova. Tako se došlo na ideju plinskih komora, gdje se nije morao stisnuti obarač nego samo gumb. NDH je bila fašistička i zločinačka marionetska država koju su vodili ustaše. Odmah nakon uspostave NDH počele su se provoditi identične mjere kao u nacističkoj Njemačkoj. Donašani su rasistički zakoni, a židovi su morali nositi Davidovu zvijezdu. Popisivani su židovi, Romi i Srbi. Konfiscirana im je imovina, počeli su oglasi za njihovo okupljanje, nakon čega su odvaženi u logore. Židove se uglavnom slalo za Auschwitz, a Srbi, Romi, komunisti i svi koji se nisu slagali s ustaškim režimom završavali su u logorima diljem Hrvatske. Najzlogasniji logor bio je Jasenovac. Pročitajte ove tekstove i odgovorite kako je završila Lea Deutsch, te zašto nije primjereno upotrebljavati pozdrav za dom spremni. Holokaust je svakako bila izvanredna situacija u kojoj su ljudi postupali na različite načine, ovisno o pritisku i vlastitoj motivaciji. Žrtve nisu imale izbora. Zločinci nisu svi bili sadisti, nego većinom obični ljudi koji su pristali sudjelovati u zločinu zbog različitih razloga. Najmanje je bilo spasitelja i onih koji su pomagali žrtvama. Većina stanovnika bili su pasivni promatrači. Oko Holokausta postoji još mnogo pitanja. Naprimjer, kako su saveznici reagirali na vijest o koncentracijskim logorima, pogotovo kad su ih dobivali od Sovjeta? Kako je reagirala crkva i je li mogla učiniti više? Zašto mnoge nije zanimao genocid nad Romima na periferiji? Što se dogodilo sa preživjelim Židovima nakon rata? Mnogi od njih su otišli u novo osnovanu državu Izrael. Također, mnogi spasitelji su nakon rata od države Izrael dobili status pravednika među narodima za veliku hrabrost i pomaganje Židovima. Talmud kaže, ako si spasio jedan život, spasio si cijeli svijet. Ovdje možete vidjeti literaturu koju sam koristila za izradu ove video lekcije. Dragi učenici i učenice, doviđenja.